Stražnik izražujemo tako da hamer izražemo na tri različita oblika i onda na tome napišemo pticu ljubci. Naprimjer ovako, običnom olovkom. Dobro. Izbušimo rubice sa iglom i preko toga pređemo koncem i zalijepimo taj dio. Odlično, pa da sad vidimo kako će to učiteljica zalijepiti. I sad to bi se trebalo otprilike lijepo uredno ovdje zalijepiti. Sa stranje strane naravno je neuredno. Ali jasno. Nas ne zanima zadnja strana. Nimalo. Da. Moramo dobro zalijepiti da se ne bi nakon nekog korištenja odlijepilo. To ne želimo. Dobro. Kak će to biti lijepo? Ne kak će, nego već je. Hoćeš ti probati pritisnuti lijepo uredno? Ajde. Tako je. Još ćemo malo. Sad ćemo to staviti između neke teške. Jasno, knjige. Imamo mi hrpu fascikli, pa možemo staviti ako želite učiteljice ispod. Da. Hoćete da je molim vas okrenuti da ja to vidim. Prekrasno, stvarno prekrasno. Ljudi, bye! Bye!